Religija i filozofija taoizma ili daoizma vjeruje u moć spontanih odluka koje prozilaze iz mirnog i nesebičnog uma. Različitim meditativnim vježbama i kreposnim načinom života sljedbenici taoizma pokušavaju uskladiti svoju životnu energiju, qi, sa taoom, korijenom svega bića. Taoizam je jedna od tri glavna kineska učenja zajedno sa konfucijanizmom i budizmom. Njegova filozofija je duboko ukorijenjena u tradicionalnom kineskom načinu razmišljanja koji je zapadnjacima često teško razumjeti. Upoznavanje sa taoizmom i hodanje taoističkim putem je doživotna obaveza. Međutim, ovaj video će vam dati pravi uvid u tradicionalnu kinesku filozofiju života. Na kraju krajeva, taoizam nije samo značajno uticao na zen budizam. Taoističke vježbe kao što je qigong su također veoma popularne na zapadu danas. Korijeni taoizma sežu u prošlost mnogo hiljada godina. On je usko povezan sa tradicionalnim kineskim načinom života i tako su u njegovom učenju sakupljene različite škole mišljenja drevne Kine. Uprkos svemu tome, međutim, nikad nije bila religija šire populacije, jer je za to u svakodnevnom životu previše neprikladna. Ne može se utvrditi kada i gdje je tačno nastao taoizam. Ne postoji osnivač religije poput Isusa, Muhameda ili Bude, prema kome bi se ova religija mogla pratiti. Umjesto toga, taoistička učenja su se u početku prenosila usmeno od učitelja do svojih učenika tokom mnogo milenijuma. Prvi pisani zapisi o učenju taoizma mogu se naći u spisima Lao Tse-a iz 6. vijeka prije nove ere. Međutim, među stručnjacima je veoma kontraverzno da li je Lao Tse zaista postojao. U kineskom društvu postoje dvije izvorne duhovne struje koje se međusobno nadopunjuju, konfucijanizam i taoizam. Konfucijanizam daje smjernice o praktičnom životu zajednice. U njegovom duhu djeca se upoznaju sa normama, pravilima i vrijednostima i tako odgajaju da postanu funkcionalni dio društva. Taoizam je s druge strane tradicionalno više škola starijih muškaraca ili napuštanje škole koji se svjesno povlače iz društva. Žele da se oslobode svih ograničenja zajedničkog života. Jer tek kada se oslobode korzeta društvenih pravila, mogu pronaći duševni mir. Ovo im je potrebno da povrate svoju prirodnu spontanost i da žive u skladu sa Taoom. Da bismo razumjeli Tao, prvo moramo razmotriti vlastiti pogled na svijet. Internacionalizirali smo ideju kršćanskog hebrejskog boga, odnosno sveznajućeg bića koje je dobro svjesno svoje uloge u svijetu i vlastitog postojanja.
Bog je stvorio svijet sa svim fizičkim uvjetima i također je postavio moralne zakone. On oblikuje čovjeka prema vlastitoj slici. Moglo bi se reći da Bog stvara svijet. On sastavlja kosmos od mnogih pojedinačnih malih građevinskih blokova. U našem svijetu misli također odvajamo ove pojedinačne komponente jedne od drugih. Na to ima veliki utjecaj ne samo naša predstava o Bogu, već i zapadni naučni način razmišljanja. Zato razlikujemo živu od nežive materije. Mentalno razlažemo svoje tijelo na ruke, noge, glavu, oči i mozak. I pravimo razliku između tijela, uma i duše. Taoista bi se vjerovatno nasmijao na pitanje kako je svijet napravljen. Zašto bi se svijet trebao sastojati od pojedinačnih dijelova? Biljka se ne sastoji od cvijeća, lista i stabljike. Ona raste iz sebe. Vjerovatno bez mogućnosti razumijevanja kako i zašto zapravo raste. Ali ipak njen rast nije slučajan. Moglo bi se govoriti o nekoj vrsti usmjerene spontanosti. Isto je i sa Taom. To je nedefinivi proces svijeta, iskonska osnova koja uključuje sve živo, duhovno, ali i materijalno. Poput biljke, Tao raste i sebe, a da nije svjestan kako ga svemir proizvodi. Omotan je tajanstvenom tamom, Hsuan. Ta tama nije klasična tama u smislu crne boje kao suprotnosti bijeloj. Hsuan simbolizira čistu nesvatljivost Taoa za naš um. Možemo je doživjeti, na primjer, kada se pokušamo prisjetiti vremena prije nego što smo se rodili. Princip Taoa je spontanost. Spontanost Taoa, međutim, ne smije se smatrati slijepim ili neuređenim nagonom. Moramo zamisliti inteligenciju koja ne slijedi nikakav plan i red. Tao djeluje bezumno, ali ne slučajno. Pristalice taoizma pokušavaju da prenesu princip spontanosti u sopstveno okruženje. U našem zapadnom društvu, s druge strane, se ne poštuju spontane odluke. Trudimo se da planiramo sve što radimo i uključimo sve moguće mogućnosti u svoja razmatranja. Ozbiljno razmišljamo i o malim odlukama. Poput naučnika, mi pažljivo prikupljamo sve dostupne informacije. Vrlo glomazan način razmišljanja i djelovanja u svakodnevnom životu, ovisno o situaciji. I da stvar bude još gora, uprkos pažljivom planiranju, dosta toga i dalje krene po zlu. Taoista živi spontanost Taoa u svom životu. Prilikom donošenja odluke pitao bi kako znamo da smo prikupili sve relevantne informacije o problemu.
bez obzira na to koliko misli imamo, na kraju veliki dio osjećaja igra ulogu u svakodnevnoj odluci. Taoista stoga pokušava pustiti da odluke i akcije poteku iz njega. Vjeruje da će ispravan način razmišljanja spontano dovesti do najboljih odluka i akcija. Dok je Tao temelj svega bića, čiji bi se mogao opisati kao primordijalna energija. U taoističkom učenju primarna energija je podijeljena na dva pola, yin i yang. Tu polarizaciju nalazimo, na primjer, kod dva spola. Međutim, to nisu izolirani polovi ili suprotnosti. Naprotiv, oni su u bliskom, harmoničnom, međusobnom odnosu. Poseban fokus taoizma je na dva suprotstavljena pola, snage i duha. Većina taoističkih praksi i meditacije ima za cilj ponovo ujediniti snagu i duh i tako ih dovesti u harmoniju sa Tao. U taoističkoj tradiciji tajna zlatnog cvijeta majstora Li Cua, on pokazuje meditativan način ujedinjenja uma i snage. Li Cu pravi razliku između dva oblika uma. Originalni um postoji izvan vremena i prostora. Svjesni um je s druge strane uključen u ciklus života, a time i u stvaranje i propadanje. Zemaljski osjećaj, poput požude, ljutnje i pohlepe, vezuju se za svjesni um. Ovo bi trebalo ponovo da se transformiše u prvobitni duh Taoa kroz Qi Gong vježbe. Najstarije oruđe na putu taoizma je I Ching, knjiga promjena. Nastala je oko 3000 godina prije Krista i sadrži 64 geometrijske figure koje se mogu koristiti za proricanje. Međutim, I Ching nudi i filozofsku orijentaciju. I Ching pomaže u postizanju spontanosti. Prije nego što se posavjetuje sa proročištem, on izvodi rituale kako bi doveo svoj um u stanje mirovanja. On zna da I Ching ne dozvoljava tačna predviđanja. Umjesto toga pomaže intuiciji da otkrije prave figure. Sve dok se naš um bori da shvati i objasni svijet, nemamo pristup Tao. Moramo naučiti da se oslobodimo svojih misli i osjećaja. Ovo stanje bi se moglo izjednačiti sa određenim neznanjem. Cilj taoizma je njegovanje prirodnog povjerenja u vlastite sposobnosti i način na koji stvari idu. Ako pokušate da se potpuno kontrolišete, nećete uspjeti. Um nije namijenjen da sklizne u moronsku prazninu, već da iskoristi spontanu inteligenciju u sebi, bez prisiljavanja. Kineska parabola o stonogi pokazuje zašto taoizam vjeruje principu spontanosti. Stonoga je bila sretna i zadovoljna sve dok žaba krastača nije pitala:
molim te reci mi koja tvoja noga ide za koju. To joj je toliko zaokupilo um da je stonoga zbunjeno ležala u jarku pokušavajući da shvati kako da hoda. Postati taoista je životno putovanje. Međutim, neke aspekte taoističke filozofije možemo primijeniti na vlastite živote. Na primjer, da ne brinemo previše o svakoj sitnici, već jednostavno pustimo da stvari dolaze do nas. Jer i onako nikada ne mogu postojati stvarna i sigurna planiranja. Taoistička umjetnost donošenja odluka sa smirenim umom također može biti od pomoći u svakome životu. Hvala na pažnji, do idućeg videa. Veliki pozdrav!